Zagreb. Hrvatska metropola smještena pod obronaka Medvednice i na rijeci Savi. Grad s gotovo milijun stanovnika, najvažnija je urbana aglomeracija na dodiru srednje i jugoistočne Europe. Kvalitetno zemljište, pogodan prometni položaj, stručna radna snaga. Grad s ugodnom kontinentalnom klimom i bogatim sportskim i kulturnim nasljeđem pozdravlja svakog turista koji naiđe njegovim ulicama i kojih je iz dana u dan sve više. Zagreb u svoj svojoj ljepoti nameće se kao najznačajnije gospodarsko, kulturno i znanstveno središte ne samo Hrvatske, Les bače, vidjela sam ih kak se jebu. O majku vam pernatu četničku jebem u pičku. Jedna drugu, ližu se po cijelom tijelu. Je tak mlade, već ignoriraju pimpeke. Pomažemo grešnici da se vrati na pravi put. Sve je to isto, peder ili lesbače. Primetila sam da mi gleda cijel. Više ako se jebem, izigrava neko nevinjaštvo. Kaj, kaj te frajer na pumpa, a? Jura, pogledaj, pimpek je pao z neba. On se samo odjednom prestao micati. Mamin impotentni kreten. A ona ne smiješ nikom ništa reći. Sad sam upisnjao ove običute. Žde ženu ubio. Kurva ju je ubila! Tebe ću ja abortirat, majku ti jebem u pičku. Sram vas bilo, cure! Kurve, treba ih naučiti pamet. Ubit će nas. Aaaaaah! Jebo sam vas komunjare, majku vam jebem! Uče konsol, kalašniko, a izbrojem ko. Baci bombu, goni bandu preko izvora. Baci bombu, goni bandu preko izvora. Fine, mrtve djevojke. Lesbače, vidla sam ih kako se jebu. Pernati četnici, pičkali vam materina. Pa jedna drugu, ližu se po cijelom tijelu. Jura, pogledaj, pimpek je pao z neba. Lesbače, vidla sam ih kako se jebu. Jura, pogledaj, pimpek je pao z neba. Šta je komunjore, jesam vas jebo? Lesbače, vidla sam ih kako se jebu. Jura, pogledaj, pimpek je pao z neba. Šta je komunjore, jesam vas jebo?